Neću vam puno vremena oduzimati, ali nekome ćemo dati 100 eura ispod ove objave i zato ostanite par sekundi da vam kažem o čemu se radi. Upravo smo napravili kriptoteme.io Facebook stranicu i povodom toga napravit ću jednu malu nagradnu igru. Ako želite sudjelovati, morate napraviti, ne morate, nego možete napraviti sljedeće korake. Korak broj 1. Zapratite kriptoteme.io, link vam je u opisu ovog videa. Korak broj 2. Stavite like na ovaj ovdje video i korak broj 3. Prokomentirajte ovaj ovdje video. Ispunili ste sve korake, a ja ću onda izvući jednoga dobitnika u live streamu da bude sve transparentno. Sve znate. Zapratite kriptoteme.io na Facebooku. Link je dolje. Vaš like, vaš komentar ispod i ulazite u izvlačenje.